Ja bih volio da igram u ovo vrijeme košarku. Ovo vrijeme je lepa košarka, mislim, nije neki vrhunski kvalitet, ali je odlična košarka. Slobodan si čovjek, možda ideš iz bilo gdje i bilo kad. U ono vrijeme mi smo bili, iako si ti nezadovoljan, na primjer, bio u nekom klubu, ti nisi mogao da odeš dok te ne puste. A sad ti možeš, recimo, dogovoriš se s klubom, nezadovoljan sam ja, nezadovoljan trener, nezadovoljan uprava. Doviđenja, pozdravimo se ko pravi prijatelji i odemo.